Kraj godine je vrijeme za povlačenje crte, za sumiranje rezultata. Jesu li u općini Kladanj zadovoljni ovogodišnjim rezultatima? Šta planiraju u narednoj godini sa prvim čovjekom ove općine, gospodinom Jusufom Čavkunovićem? Srdačan pozdrav, dobrodošli načelniče. Dobro večer vama, dobro večer gledalcima televizije Tuzlanskog kantona. Evo, kao što sam kazala, ovo je vrijeme da se podvuče jedna crta. Kako vi u općini Kladanj ocjenjujete 2021. Pa jeste, evo, decembar je mjesec kad se privode kraju aktivnosti u tekućoj godini i priprema se za narednu godinu. Kad je u pitanju ova godina, ne možemo se baš nešto posebno pohvaliti. Prije svega, imajući u vidu činjenicu da je 2021. godine nekako sve kasnilo, a onda i ova sveukupna situacija sa epidemijom svakako ostavi traga. Kao što znate, lokalni izbori su kasnili prošle godine. Implementacija lokalnih izbora je pomjerena, faktički dešavala se sa početka 2021. Planovi, programi, budžeti, sve je kasnilo sa donošenjem. A također i vlada Tuzlanskog kantona doživjela je rekonstrukciju i sve je to ostalo, ostavilo nekakvog traga. Relativno kasno se je krenulo sa aktivnostima i dobar dio aktivnosti je započet u ovoj godini i bit će završen u narednoj godini. Prioritet, kad je u pitanju općina Kladanj, evo, mi to stalno govorimo, mi smo druga po veličini općina na Tuzlanskom kantonu i onda je sve vezano za taj dio, velika, ogromna infrastruktura, životna pitanja, prije svega putna infrastruktura, vodosnabdjevanje, možda su to ključna pitanja. Sveukupno stanje u društvu i zaposlenost također, to su pitanja u vrhu prioriteta. U ovoj godini imali smo određena ulaganja i u putnu infrastrukturu, u vodovodnu infrastrukturu, nažalost, i vremenski uslovi tokom ljeta, odnosno dugotrajna suša, prouzrokovali su značajne zastoje u vodosnabdjevanju u užem dijelu grada i još u nekoliko naselja. I naravno da se to ne može riješiti u jednoj godini, ali ono što možemo reći, u 2021. godini ispoštovali smo sve one osnovne obaveze kad je u pitanju socijala, kad su u pitanju davanja druge vrste i možda što je najvažnije, održali smo tu tekuću likvidnost pored svih izazova koje općina Kladanj, odnosno budžet općine Kladanj ima. Ja moram se zahvaliti vladi Tuzlanskog kantona, u jednom dijelu nam je pomogla kad su u pitanju vodne naknade, izmirivanje kreditnih obaveza za jedan od naših vodovoda. A po pitanju putne infrastrukture nismo dovršili sve planirane aktivnosti. Kao što rekoh, prilično kasno smo krenuli sa aktivnostima, tako da će jedan dio biti ostavljen za proljeće kad se poboljšaju vremenski uvjeti. Mnogo toga ovisi o novcu i evo pominjemo budžet, u toku javna rasprava. Pa da bi provodili bilo kakve aktivnosti, zato vam je potreban novac, to je sasvim prirodno. Mi smo 30.11. usvojili nacrt budžeta i on je trenutno u javnoj raspravi. Budžet za 2022. godinu ima, rekao bih, za općinu Kladanj nekakvu standardnu konstrukciju. Jedan dio se odnosi na kapitalna ulaganja, jedan dio se odnosi na izmirivanje zaostalih obaveza i naravno servisiranje svih tekućih obaveza. Kad je u pitanju općina Kladanj, jako je teško sa budžetom koji mi imamo na raspolaganju ispoštovati sve obaveze. Prije svega, najteže je organizovati osnovne funkcije života kada je u pitanju održavanje i putne infrastrukture, vodosnabdjevanje koje je sasvim sigurno vrh prioriteta kada je u pitanju općina Kladanj. Vidjet ćemo šta će pokazati javna rasprava. Evo, očekujemo da do kraja ove godine donesemo budžet za
narednu godinu i na bazi svih ovih do sad prikupljenih informacija šta se može očekivati kao potpora sa viših nivoa kroz različite projekte, sve ćemo to one pokušati ugraditi u ovaj budžet za 2022. Da, evo, skratim, pitanje vodosnabdjevanja sasvim sigurno da će u najznačajnijem dijelu biti tretirano u budžetu za 2022. godinu. Već nekoliko godina mi u budžetu imamo planiran i niz pomoći socijalnim kategorijama, zatim stipendije učenicima, pomoć poljoprivrednim proizvođačima, subvencioniranje prijevoza učenika u osnovnim i srednjim školama. Također je jedno od finansijskih zahtjevnijih pitanja koje mi tretiramo već, čini mi se, 5 ili 6 godina u našem budžetu. Moramo jednostavno naći prostor i za tu stavku. U protivnom, vrlo bi teško bilo organizovati prijevoz za srednjoškolce na području općine Kladanj. Kada pominjete vodosnabdijevanje, dosta toga ovisilo je i o deminiranju, ali i na ovom polju urađeno je mnogo. Koliko ste zadovoljni? Pa malo je to stavljeno u fokus. Jeste na jednom lokalitetu pitanje deminiranja usporilo nekakve aktivnosti, ali kad je u pitanju deminiranje na području općine Kladanj u ovoj godini je zaista napravljeno jako, jako puno, negdje oko 2,5 miliona kvadratnih metara je deminirano prostora u ovoj godini, očekujemo i u naredno isto tako toliko. Kao što rekli ste, na jednom vodozahvatu pronađeno je, čini mi se, dvije mine kao za ostatak iz prošlog rata i negdje nepun kilometar od centra grada također deminirana jedna značajna površina koja je bila opasnost za naše sugrađane. Naime, radi se o kasetnoj bombi i negdje oko stotinjak tih takozvanih zvončića je pronađeno i uklonjeno. Evo, očekujemo da sa završetkom ovih aktivnosti tokom naredne godine jedan značajan dio površine će biti stavljen u funkciju prije svega građanima i za bezbjednije korištenje. Pominjete da očekujete pomoć od viših nivoa vlasti u narednoj godini. Koliko je ovaj kantonalni zakon za nerazvijene pomogao konkretno, zakon pomogao općini Kladanj? Ovo je, čini mi se, četvrta godina kako je u budžetu Tuzlanskog kantona uvedena ova kategorija, znači milion za pomoć nerazvijenim i izrazito nerazvijenim općinama na području Tuzlanskog kantona. Od prošle godine je to ugrađeno u zakon i 2021. je prva godina od kako se primjenjuje zakon. Mi nismo u potpunosti zadovoljni sa kriterijima jer nisu uvažene specifičnosti općine Kladanj. Vidjet ćemo u narednom periodu da pokušamo to popraviti, ali sasvim sigurno potpora od 140, čini se 2000 KM-ova koju smo dobili kroz ovaj zakon je značajna i najvećim dijelom je usmjerena na vodosnabdjevanje i putnu infrastrukturu. Dosta se očekuje od turizma. Planina Konjuh, pa evo, njeni kapaciteti, jesu li iskorišteni? Puno pričamo o turizmu, a idemo nekako malim koracima za unapređenje ili stvaranje kvalitetne infrastrukture za razvoj turizma. Mi ponovo ovih dana, evo, aktualno je pitanje tog famoznog puta spasa, puta koji otvara cjelokupnu tu turističku ponudu kad je u pitanju Konjuh. Naime, u nekakvom prethodnom periodu imali smo niz aktivnosti, pa imali smo i značajna ulaganja, 18. i 19. negdje oko 2 miliona maraka u tu putnu komunikaciju, ali ona nije kvalitetno riješena dugoročno u smislu kategorizacije. Očekujemo od ove vlade Tuzlanskog kantona da to konačno se riješi. Imamo obećanja i ja vjerujem da će to ministarstvo i vlada Tuzlanskog kantona u skorijoj budućnosti to riješiti.
i time bi se zaista stvorile kvalitetne pretpostavke za značajniji razvoj turizma na području prije svega općine Kladanj, a i da se svi potencijali koje pruža planina Konju stave u funkciju. Djevojačka pećina, Bebrovska pećina, kompleks Muške vode, Konju sa svim svojim vrijednostima. Također, evo, posle 20-ak godina na kompleksu hotela Muške vode u toku je investiranje, tako da možemo u narednoj godini očekivati i stavljanje u funkciju i ovog turističkog sadržaja, što je u svakom slučaju jako značajno. Ovih dana mogla se čuti vijest o mogućnosti izgradnje plinovoda međunarodnog karaktera na relaciji Županja Kladanj. Što bi Kladanj imao od ovog projekta? Mi to komentaršemo na način kad iscrpe sve mogućnosti u obećanjima za ulaganje u putnu komunikaciju Tuzla-Sarajevo ili neuređeniju dionicu puta, a to je od Kladnja do Živinica, možda i najopasniju na području Federacije Bosne i Hercegovine, onda krenemo sa drugim projektima. Naravno da je ovaj projekat jako značajan. Na području Kladnja nalazi se čvorište kada je u pitanju snabdjevanje prirodnim gasom i sasvim sigurno da će biti značajno i uvođenje novog pravca. Nema više faktički ozbiljnije privredne aktivnosti bez plina kao energenta. Podržavamo i ovaj projekat. Bili bi daleko sretniji da je isprojektovan makar kilometar puta na dionici Tuzla-Sarajevo posle evo godina obećanja i vjerujemo čvrsto da je 2022. godina kada će konačno početi se nešto dešavati na ovoj putnoj komunikaciji, jer bez kvalitetne infrastrukture nema razvoja niti privrede, niti turizma i ono što je možda najvažnije, nema opstanka stanovništva u sredinama kao što je općina Kladanj. Ima li posla u Kladnju? Nažalost, veoma malo. Potrebe su daleko veće i evo, kao što smo razgovarali, bez kvalitetne infrastrukture ne možete ništa značajnije ni očekivati. Mi ulažemo napore da unaprijedimo našu infrastrukturu, da privrednici imaju veće mogućnosti za razvoj i evo, vjerujemo u narednim godinama da ćemo napraviti nešto više po tom pitanju. Kao što ste rekli, potencijal koji pruža planina Konjuh za razvoj turizma također jedna je od aktivnosti u kojoj očekujemo zapošljavanje u narednom periodu. Nastojite zadržati mlade, barem ponuditi im srednjoškolsko obrazovanje na nivou. Ne moraju li mladi Kladnjaci po takvu vrstu obrazovanja u Tuzlu ili Sarajevo? Što im pruža školski centar? A mi pokušavamo sa našim srednjoškolskim centrom definisati zanimanja koja su atraktivna. Naravno, ne možemo sve zaokružiti. Nismo zadovoljni, o tome javno pričamo, da li treba na Tuzlanskom kantonu 20-ak odjeljenja medicinske struke, govorimo o srednjem obrazovanju. Bojim se da tu nema državne politike. Srednjoškolski centar nastoji izaći u susret, prije svega željama učenika, ali broj učenika sveukupno u državi, a tako i u općini Kladanj, svakim danom je, nažalost, u padu i toga je sve manje. Vidjet ćemo, evo, ovih dana smo krenuli sa pripremnim aktivnostima za upis za narednu godinu s ciljem da što više mladih ljudi završi srednjoškolsko obrazovanje u mjestu rođenja, odnosno evo, na području općine Kladanj. Kada su u pitanju sport i kultura, koliko ih ima u Kladnju? Kad je u pitanju sport i kultura, ovo direktno je vezan za sportske objekte. Nažalost, općina Kladanj nije imala sportsku dvoranu. Mi privodimo aktivnosti na završetku ovog sportskog objekta. Dobar dio poslova je završen. Sportski dio sportske dvorane
odnosno etaža na kojem se nalazi sportski sadržaj, cijenimo da će biti stavljena u funkciju sa početkom naredne godine uz pomoć sredstava i vlade Tuzlanskog kantona, jednim dijelom i vlade federacije iz vlastitih izvora, i sasvim sigurno da će se sport intenzivnije razvijati na području općine Kladanj, naročito sport, dvoranski sport, za koji će imati kvalitetne uslove. Načelniče, bližimo se kraju godine, to je vrijeme za neke želje, za neka očekivanja, planove. Što vi želite lično sebi i svojim sugrađanima? Pa evo, prije svega svim Kladankama i Kladnjacima i svim gledaocima televizije Tuzlanskog kantona i vama također, želim prije svega dobro zdravlje u ova teška vremena. Želim da što manje imaju problema i naravno u ovom društvu, u ovom sveukupnom civilu potrebno je svima malo više optimizma. Nadam se da će i oni koji mogu pružiti malo više optimizma u ovom našem društvu to shvatiti i da u 2022. godini će koračati krupnim koracima ka interesima građana. Evo, to je možda onaj najvažnije, ali prije svega dobro zdravlje njima i njihovim porodicama. Hvala lijepa. Hvala i vama također. Sve najbolje i ostvarenje svih planova i očekivanja. Hvala.